skupa pozdravljam. Kao prvo, iako ministar rada se trudio ovih dana naglašavati da su sindikati bili involvirani u ovaj proces, da se čulo razmišljanje i stavovi svih, ne, to nije točno. Sindikat znanosti u ovom procesu nije sudjelovao na način kako je bilo obećano i koeficijenti koji su trenutno na stolu nisu plod našeg rada. Naše ideje, naše viđenje kako bi sustav koeficijenata trebao izgledati u našem sustavu nije se čulo. Molim da se ta poruka prenese, ona je izrazito bitna radi svih naših članova. Druga stvar, čuli ste sve ovo što vam je ispričao prethodno gospodin Bagić i gospodin Stipić. Netko je za sve pogreške, sve nelogičnosti, svo nezadovoljstvo svih naših članova, ali i zaposlenika s kojim se mi suočavamo posljednjih dana, odgovoran. Odgovorna je naravno Vlada Republike Hrvatske, a unutar te vlade najveću odgovornost nosi ovo ministarstvo. Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Zato smo danas ovdje. Zato jer ovo ministarstvo nije ispunilo svoju zadaću. Ovo ministarstvo nije osiguralo primjerenu poziciju prosvjete i znanosti unutar novog sustava koeficijenata. To je bila zadaća ministra Fuchsa. On ju do sada nije ispunio. Onda da ih natjeramo, da im bude u fokusu. Stvari su tu relativno jasne. Hvala vam. Gospodine Kroflin, možete odmah ostati. Dakle, čuli smo...